U cilju promicanja dubrovačke književne scenske riječi, njegovanja zavičajnog govora, izvođenja dramskih djela i igrokaza za djecu i odrasle, poglavito dubrovačkih pisaca, prije 5 godina osnovana je kazališna družina Kolarin. To se dogodilo 4. listopada 2010. godine i počeli smo doslovce od nule, od ničega. Jedino hvale vrijedno što smo imali među nama, to je jedno ogromno veliko iskustvo gospođe Kaće Carević, koja je cijeli svoj život bila u kazalištu i na kazališnim daskama i iza njih. Ono s čime se još uvijek bore su prostori, ali se nade, ukazala je Čučević, kako će se s vremenom i to pitanje riješiti. Iza Kolarine je za sada 5 predstava, 130 događanja i preko 15.000 gledatelja, kao i pregršt aktivnosti i sudjelovanja u životu grada. Ja bi se ovom prigodom prije svega zahvalio mojim prethodnicima koji su dali veliki obol i za jedan izvanredan dugogodišnji rad. Puno je odricanje i žrtve skupine raznolikih ljudi koji rade različite poslove u različito vrijeme, istaknuli su članovi družine. Jedna od njih je Aurelija Nadilo, koja se dubrovačkoj publici predstavila svom zbirkom pjesama Kolajna od uspomena. Poslije moje familije, Kolarini su meni iza njih glavni. Da mi nema njih, ovoga ničega ne bi bilo. To jest, ostale bi pjesme u škrabici negdje. To jest, imam slika isto u škrabici. Ali nisam se nikad onako, ajme da mi je to izdati, da mi nije mi padalo na pamet da bi netko to uopće mogao. Zato hvala Kolarinu. Umjesto torte i 5 svječica članovi su pustili lampione na kojima su bili ispisani nazivi predstava kazališne družine Kolarin.